U ovom tutorialu pokazat ćemo kako podesiti kote te kako se kotiraju objekti u Alplanu. Kod kartice opisi možemo naići na razne vrste kota, od linijskih, visinskih, kutnih kota, iskolčavanja i sl. Zatim slijedi dio s funkcijama pomoću kojih se mogu dodavati, brisati ili mijenjati svojstva kota. Krenut ćemo sa linijskim kotiranjem. Odabrat ćemo funkciju pod nazivom kotna linija. Zatim na ovom malom prozoru možemo odabrati različite opcije. Od preuzimanja parametara od kotnih linija, učitavanja favorita, te biranja vrsta kota, horizontalnih, vertikalnih, kota pod kutom i izravnih kota. Ulaskom u svojstva možemo mijenjati razne postavke kotne linije. Od veličine strelice pa do samog izgleda gdje imamo veliki izbor oblika strelice. Slijede postavke u kojima možemo isključiti, odnosno uključiti prikazivanje kotne linije. Također, ovdje se nalazi i mogućnost postavljanja teksta na jednakim razmacima. U ovom dijelu možemo mijenjati postavke elemenata, općenito od kotne linije, pomoćnih kotnih linija, simbola ili brojeva i teksta. Klikom na sloj možemo preuzeti jedan od slojeva koji se nalazi u Alplan bazi. Idemo pod opis, kote, odaberemo linijske kote, uvijek je potrebno provjeriti jesu li pero, linija i boja uključeni. Kažemo u redu, te će onda svi elementi preuzeti svojstva odabranog sloja. Ispod se nalaze tri kartice u kojima možemo izmjenjivati dodatne postavke vezane uz kote i stil kotiranja. Započnemo s karticom tekst. U toj kartici mijenjaju se sve postavke vezane uz tekst. Od fonta, visine teksta, omjera u odnosu na mjerilo i sl. Još se može provjeriti poravnanje teksta, izrezati površina iza kotnog teksta i prikazati kotni tekst na glavačke. U desnom dijelu nalazi se poravnanje. Klikom na padajući izbornik mijenjamo pravilnik. Ovdje se nalazi par standardnih pravilnika, kao što je austrijski, češki, slovački i dvije vrste švicarskog načina kotiranja. Naravno, klikom na Alplan pravilnik definiramo svoje poravnanje. Kod kartice kotni tekst mijenjaju se postavke koje se odnose na kotne jedinice, od milimetara pa sve do inča, zaokruživanje u milimetrima, broj decimalnih mjesta i broj pratećih nula. Također klikom na eksponencijalni oblik premještamo sve decimalne brojeve u eksponencijalni oblik. Kotama se može dodijeliti prefiks i sufiks. U trećoj kartici naziva mogućnosti unosa mijenjaju se svojstva pomoćnih kotnih linija. Možemo odabrati opcije bez pomoćnih linija, ograničiti linije pomoćnim poligonom, udaljiti ih od početne točke za dužinu koju ćemo unijeti u ovaj okvir ili možemo unijeti predefiniranu dužinu. Vrlo korisna opcija je i mogućnost određivanja razmaka između kotnih linija na papiru, odnosno na papiru prilikom plotanja. Sve što smo zadali možemo spremiti kao favorit i kasnije učitati ili možemo preuzeti svojstva kota prethodno iskotiranog objekta. Klikom na alat otvaraju se dodatne mogućnosti koje utječu na izgled kotne linije. Kažemo u redu i krećemo s kotiranjem objekta.